Srdačan pozdrav svima. Ja sam Antonio. A ja Dino. Članovi smo učeničke zadruge Kmako, koju ćemo vam kratko predstaviti. Naša zadruga osnovana je 2014. godine na području dvaju kvartala, Kmana i Kocmjera. Zato je nazvana Kmako. Od osnutka zadruge aktivno sudjeluju dvije grupe. Kreativna grupa, grupa koja se bavi ukrasnim, ljekovitim, mediteranskim biljem. Mi smo dio kreativne grupe, mada svi zajedno često radimo kada se pripremamo za smotru i nekakvu prodaju. Naša zadruga često organizira humanitarne akcije gdje prikupljamo novac za potrebite učenike naše škole. Ove godine ćemo se predstaviti sa jednim novim suvenirom, dalmatinske kućice. To su kućice napravljene od keramike i postavljene su na maslinovu podlogu koje predstavljaju mali otočić. Naša zadruga njeguje kulturnu baštinu i često pronalazimo inspiraciju u njoj. Tako smo i ove godine na internetu pronašli inspiraciju u arhitektonskoj baštini Dalmacije, te smo od bijele gline modelirali naše kućice, a drvenim alatkama i raznim štapićima urezivali vrata, prozore, teksturu kamenja i crijepova. Keramičke kućice smo na zraku ostavili tjedan dana da se suše, ako je bilo potrebno bi ih malo izbrusili na dnu da se mogu bolje zalijepiti. Nakon toga bi sa takim kistom nanosili engobu na vrata, prozore i krovove. Pošto nemamo našu peć u školi, naše proizvode nosimo u studio galeriju u našem kvartu. Oni nam svaki puta rado ispeku naše proizvode. U naše škole sveukupno imamo 13 maslina koje je naš školski domar izrezao i napravio ove pločice. Na ove pločice lijepimo naše keramičke kućice sa fix oljepilom. A bezbrojnim lakom prelakiramo naše otočiće sa kućicama na njima. Našu ambalažu smo napravili od rebrastog papira, otpadnog kartona i prozirnice. U našu ambalažu stavljamo naš suvenir, zatvaramo i lijepimo etiketu. Vjerujemo da smo i ove godine napravili lijep suvenir koji bi turiste trebao podsjećati na more, sunce, kamen, maslinu, jednom riječju Dalmaciju.